je raspotat i na Vukov, svemu dođe kraj. Održan treći Garden Live. Jurica Pađen i Aerodrom hitovima pozdravili jesen. Selavi premijerno zaživio u zagrebačkom kazalištu Luda kuća. 13. obljetnica odlaska Vice Vukova. Premijera spota Gastarbajter Trubadur izvodi Zoran Predin. Svemu dođe kraj jedan dan, svemu dođe kraj bilo kaj. Zato predajmo se sad kratkoj sreći što je tu, ovoj ludoj rijeci što se zove ljubav. Svemu dođe kraj, ja to znam. Svemu dođe kraj, ti to znaš. Nemoj čekat niti čas, ne razmišljaj niti tren, nego dođi da te vodim u moj svijet. Voli me ko što volim ja u tom terenu sreće. Grli me nježno toplo, predajmo se jedno. Jedan dan, svemu dođe kraj, bilo kad. Zato predajmo se sad kratkoj sreći što je tu, ovoj ludoj noći stvorenoj za nas. Čekat niti čas, ne razmišljaj niti tren, nego dođi da te vodim u moj svijet. O, voli me ko što volim ja u tom trenu srećne. Se jedno drugo. Svemu dođe kraj jedan dan, svemu dođe kraj bilo kad. Zato predajmo se sad kratkoj sreći što je tu, ovoj ludoj noći stvorenoj za nas. Svemu dođe kraj, svemu dođe kraj, svemu dođe kraj. Kalendarski prvi dan jeseni obilježen je i u vrtu CMC televizije, gdje su pozornicu trećeg Garden Live-a zauzeli Jurica Pađen i Aerodrom. Čim sam vidio na internetu da ima koncert za probrane ljude, odmah sam se javio CMC TV-u da dođem poslušati koncert. Ma zakon čovječe, pa Jura i ekipa, znači to je uvijek Tulum, nije mi prvi put, već sam bio nekoliko puta, idem kad god mogu, ako treba ono preputovat možda koji kilometar zbog koncerta, nije problem uopće, to mi je život ono. Čim sam ugledala svjetlo dana, već sam njegove taktove pjevala jer mama ga jako voli, pa je to valjda i nasljedno, jel da, tako da obožavam ga i evo jako mi je drago da sam došla. Htjela sam već prije doći u vaš garden, ali evo treća sreća pa sam sad ovdje. Atmosfera je bila božanstvena, mislim glazbenici kao uvijek fenomenalni, repertoar naše mladosti. Preljepo, evo, zaista bi željeli da nam se pruži prilika ponovno da uživamo i
da ovako se ovaj, zaista prelijepo osjećamo. Bilo je odlično, rijetko se to viđa i mislim da je dosta privilegija biti dio ovakvog koncerta i stvarno imati osjećaj kao da bend svira samo za tebe. Malo drugačije od onih koncerata na koje smo navikli, čak dobro došlo možda, lijepo smo svi kao ono, kako je Jura rekao, bez zidova, svi kao da se znamo, još smo i pjevali, odlično je bilo stvarno i nadam se da će biti još takvih koncerata iduće godine. Na zadovoljstvo i osmijehe na licima publike imu nije ostao niti Jurica Pađen. Bilo mi je stvarno jako dobro, sam se osjećao malo u početku bilo zima, dok smo se došli na radnu temperaturu, trebalo je par pjesama, ali onda smo se zalaufali i onda je išlo sve kak treba, a mislim da su i ljudi bili jako dobri, dobro su surađivali s nama, učestvovali u svemu tome. Čak smo uspjeli napraviti novi video za pjesmu Živjeti svoj san i mislim da jedna lijepa jesenska večer. Jako lijepo iskustvo, posebno u svakom slučaju. Baš kak je rekao, kao mini koncert privatni, onako. Pa da, mislim, sve je rekao, živimo svoj san, evo, uživamo u životu, super je atmosfera bila, evo, super opušteno. Super opuštenoj koncertnoj atmosferi, osim ambijenta, doprinijeli su hitovi koji je legendarni roker stvarao u posljednjih 40 godina. Obična ljubavna pjesma, Divljakušo, Tvoje lice ili Kad misli mi vrludaju, tek su neke od vječno zelenih pjesama iz njegovog bogatog glazbenog repertoara. Imamo mi još hitova, ali nije stalo sve na ovu set listu, ali u principu da, izabrali smo pjesme koje stvarno ljudi uglavnom preferiraju, odnosno znaju, i mislim da je bio pogodak. Mislim da je ono najvažnije što se pamti sa svakog koncerta, možeš ti fulati ton, možeš ono svakom se dogoditi, je atmosfera. Znači, ako nema atmosfere, džaba krećio, a mislim da je večeras bila sjajna atmosfera. S Markom Kutlićem otvorili smo ljeto. S Mijom Dimšić ga zatvorili, Jurica Pađan i Aerodrom pozdravili su jesen i zatvorili ovogodišnju Garden Live koncertnu priču. Super mi je bilo, pratim ovaj vrt i ovaj, imam ambicije da pače i sama nastupiti u njemu do godine ili ne znam kad. Tako da je fakat je super mjesto, došao sam čuti, ono, sound je fenomenalan, prostor, rasvjeta, baš je šarmantno, onako, idealno nekako mjesto za izaći. Super mi je tu kod nas u Dubravi na našem gardenu. Stvarno to izgleda ono fenomenalno i zvuči dobro, zvuk je toliko dobar, mislim ne pamtim koncert na kojem je bio tako dobar zvuk, osim prošlog Gardena naravno. I tako da sam stvarno oduševljen i jako je lijepo mjesto, nadam se da će se nastaviti ova tradicija. Selavi, novi glazbeni projekt sopranistice Barbare Suhodolčan, premijerno je zaživio u zagrebačkom kazalištu Luda kuća. Osnovna ideja cijelog koncepta proizašla je iz želje za potpunim uključenjem publike u glazbu i sve što se odvija na pozornici. To je više nekakvo sudjelovanje publike na emotivnoj razini, zato što ćemo i kroz glazbu i kroz neku priču, na kraju krajeva i kroz tu emociju koju ćemo na pozornici dati, pokušati doprijeti do svakog slušatelja, jer doista prolazimo kroz sve emocije, kroz tugu, kroz sreću, kroz radost življenja, kroz rat na kraju krajeva, kroz pandemije razno tematski. Tako da mislim da ćemo na nekoj toj razini bi voljela da dopremo do ljudi. U ostvarivanju tog cilja prati je ansambal koji čine vrsni glazbenici. Harmonikaš Antonio Vrbički, pijanist Tomislav Parmać, kontrabasist Tihomir Novak te gitarist Željen Klašterka. To je projekt koji sadrži u sebi različite glazbene stilove, od kabaretskog, nekakvih opereta, mjuzikla, džeza, šansone. Kad bi neko vidio da je tu i tango, i bossa nova, i musical, i opereta, i kabare, to je stvarno kuršlost od stilova. Međutim, i napravili smo jednu stvarno dobru priču i nekako smo to prilagodili, nismo to ostavili ono da bude bilo kakva obrada, nego smo ju i pripremili, napravili sve u nekom stilu od početka do kraja tog koncerta smo napravili vrlo tematski i žanrovski, i muzički i dramatski. Zajednička linija ovog šarolikog žanra je zapravo ovaj orkestar, odnosno bend koji imamo. Vidjet ćete i sami sastav, interesantan, klavijature, harmonika, kontrabas, gitara. Dakle, nešto što je atipično za ovako ove bendove tog tipa. I ta zajednička svirka i ti aranžmani u ovakvoj orkestraciji će publici biti, ja se nadam, jako interesanti.
Sudeći po reakcijama publike na predpremijernim izvođenjima programa u Krapini, Pitomači i Pregradi, sada premijerno i u Zagrebu, Selavića se slušati, gledati i osjećati još jako dugo. Ova premijera upravo je zato da ljudi vide što sve nudimo i što sve radimo na pozornici, a mi se naravno nadamo gostovanjima kakva smo imali. Evo sad, hvala Bogu, imali smo 3 do sad gostovanja. Vidjet ćemo kako će to biti dalje. Sad čekamo zbog ovih novih mjera što će biti, ali sigurno je, već imamo i nekakve dogovore za sljedeće ljeto, tako da sigurno ćemo ići dalje s tim. Prošlo je 13 godina otkad nas je napustio veliki glazbenik Vice Vukov. Od malih nogu gajio je veliku ljubav prema glazbi, pa je već u osnovnoj školi pjevao u opereti. Prvi se puta u glazbenom svjetlu široj javnosti predstavio na Opatijskom festivalu 1959. s pjesmom Mirno teku rijeke. Uslijedili su Split, Krapina, Zlatne žice Slavonije, na kojima je redovito odnosio nagrade. Nastupao je po cijelom svijetu. 2 puta je sudjelovao na Euroviziji, 1963. u Londonu i 1965. u Napulju. Tijekom 1990. održao je uzastopni niz od 14 rasprodanih koncerata u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski, postavivši još nenadmašen rekord. Snimio je više od 400 skladbi, a u njegovoj izvedbi, koja je uvijek bila prepuna zanosa i dostojanstva, posebno se pamte pjesme Pismo Čali, Zvona moga grada, Suze za zagorske brege, Tvoja zemlja i mnoge druge. Red Danice Hrvatske slikom Marka Marulića dodijeljen mu je 1995. a 2000. godine Porin za životno djelo. U srpnju 2018. Hrvatske pošte su u suradnji s Croatia Recordsom objavile novu seriju poštanskih marki u čast legendi popularne hrvatske glazbe, među kojima je uz Arsena Dedića te Ivu Robića i Vice Vukov. To je tvoja zemlja, tu sagradi dom. Ja sam gastarbajter, trubadur. Rođen sam da sanjam, da putujem i pjevam. Pjesme su mi sjetne, i vesele i tužne. Zapadne za ples, za dušu one južne. Molske su za rakiju, za rebarca dur. Ja sam gastarbajter, trubadur. Molske su za rakiju, za rebarca dur. Ja sam gastarbajter, trubadur. Sviraj, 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 sviraj. Pjesme, tužne pjesme, vesele. Sviraj, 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 sviraj. Sjetnoj duši majstore. Ja sam gastarbajter, trubadur. Umirem za dobar vic, živim za aplauz. Predajem se ženama jasnih namjera. Bile balerine i šoferke bagera. Let's
te čaše, flaše, pokoji tanjur. Ja sam gastarbajter, trubadur. Juri me mamurluk, hapsi me pandur. Ja sam gastarbajter, trubadur.